U Maslenici, pokraj Zadra, obitelj Martinović posljednjih se 7 godina bavi turizmom. Tijekom sezone traži se ležaj više, no predsezona i posezona još se uvijek teško pune. Pa otprilike su za 6. mjesec prve najave. Garažu smo pripremili za bicikliste, imamo i pribor i za pranje i za sve. Nadamo se da će se isplatiti taj trud. Blizu nam je Velebit, blizu je Zrmanja, Zadar ima cijelu godinu. Mi smo udaljeni od Zadra 26 km i samo da se malo jače to prezentira, mislim da bi isto imali cijelu godinu goste. Upravo tako, Zadar nakon rekordnog prosinca s 50% noćenja više nego lani i u prvim mjesecima ove godine ostvaruje vrlo dobre rezultate. Mi imamo povećanje što se tiče dolazaka 17%, a 22% više noćenja nego prošle godine u istom razdoblju. Došli smo jučer iz Austrije, odsjeli smo u hotelu i odlazimo u nedjelju. Odlučili smo se za Zadar jer nam je zanimljivo vidjeti crkve, more. Goste privlače i manifestacije. Bliži se jedna sportska, festival Zadar Outdoor, s namjerom promocije zadarske regije kao zone aktivnog odmora. Počet ćemo s jedrenjem, zatim plivanjem, trčanjem, biciklizmom, si kajakom, trailom na području kanjona Zrmanje i raftingom. Očekuje se da će festival privući oko 3000 posjetitelja, a upravo takvim gostima, izvan glavne turističke sezone, nadaju se i mali iznajmljivači cijele regije.